Joško, Europsko prvenstvo nam se bliži. Kako nam Dalmacija, kako ljudi iz Hajduka gledaju na početak cijele priče Hrvatske nogometne reprezentacije? Pa u svakom slučaju sa nestrpljenjem očekivaju Europsko prvenstvo i mislim da Dalmatinci puno očekivaju od naše reprezentacije. Nekakav dojam kako to kompozicijski sve djeluje ili to po nekakvom guštu, ajde osobno, na seminaru trenera smo. Pa slušajte, ja mislim da mi ove godine možemo iznenaditi i da možemo daleko dogurati. Prema tome svi očekivamo našu dobru reprezentaciju i da daleko doguramo. Naravno, moramo pitati novi ljudi u Hajduku, nove strukture. Jel će Hajduk, što je rekao Stipe Pletikosa, doći na svoje kad-tad? Trebali bi, ali mislim da malo to predugo traje. Znate sami, kad nešto dobro se događa u Hajduku, vjerojatno ne može se izgurati do kraja. Ali vidjet ćemo, nadam se da će ova nova uprava, novi ljudi u Hajduku još više pokrenuti nego što smo mi lani.